E sad bi ja trebao biti populist kao i oni ostali pa reći imamo je previše novaca. Ja bih volio ovoga, evo ja sam za onu MOST-ov prijedlog neka mi radimo za 10.000 kuna u netu, svi zastupnici, i neka, ili još bolje, ja sam za to da zastupnici u Hrvatskom saboru budu volonteri. Evo, rekao sam. Ma gledajte, pustimo sad taj populizam. Rekao sam, znači, kakve sve imamo teze i sve ostalo. Dakle, ja bih volio da svi hrvatski građani mogu živjeti od svoje plaće. Je li trebala ići iznimka za državne dužnosti? Pa ne znam, kako mislite iznimka? Da se osnovica povećava drugima, a ne dužnosnicima. Pa ne, gledajte, ovako... O ovoj temi je jako delikatno govoriti kada neko ima mirovinu od 1000 kuna, kao što meni u mojoj obitelji imaju umirovljenici mirovine, znači sad ne govorim o kome se radi, iznimno male mirovine gdje nema pomoći obitelji, ne bi mogli ni živjeti. A neko ima plaću 15.000 i više kuna, onda je teško govoriti uopće kad to ovaj gleda, onda si uvijek si ne možeš nikada opravdati ovu poziciju. Međutim, ja bih volio da i vi novinari sutra imate plaće 30 i više tisuća kuna. Volio bih da svatko onaj ko radi, da službenici u Saboru imaju 20.000 kuna. Jel me razumijete? To je ono što bih ja želio i volio i neka idemo u tom smjeru. Dobro, što vi možete recimo učiniti? Mi bismo to voljeli, ali... Dakle, svi možemo, znači, zakonskim prijedlozima raditi na tome da država, da naraste BDP, da budemo bogatija država, da raste cijena rada i da kvaliteta života raste. I to je to, to je jedan dugotrajan proces. Dugotrajan proces, ali to je tako. S tim da ipak moram naglasiti, u odnosu na nekadašnja vremena, danas su ipak dužnosnici znatno lošije plaćeni nego što su bili nekadašnja vremena. Sve se to polako izjednačava. Čak ću reći da je danas, što je dobro, poduzetništvo, kvalitetni menadžeri u poduzetništvu su bolje plaćeni. I to je dobro. Samo ćemo imati na koncu problem da će svatko ko ima, znači, malo je sposobniji, on neće ići u politiku, nego će ići u poduzetništvo, pa ćemo imati negativnu selekciju. To je nešto čemu moramo doskočiti. Ja ne znam problem. To vam je i problem i sa vašim kućama, sami znate. Onaj kvalitetan novinar dobija veću plaću, ide u bolju televizijsku kuću ili radijsku. Tako da, ali u svakom slučaju ja bih volio da svima u Hrvatskoj plaće rastu. Svima.